Ja Igora poznajem od djetinjstva, svirali smo zajedno, putovali zajedno i uvijek je nekako bio čovjek koji je usmjeren i na porodicu, na prijatelje i izrastao je čak i na javnoj sceni u nekoga koje čak znao uraditi pravu stvar i kad to nije bilo popularno, znao da ne podlegne pritiscima. U svakom slučaju čovjek kojeg bih volio vidjeti da upravlja lokalnom zajednicom.